Dobar dan, dobrodošli u naše kratke biblijske komentare. Otvorimo naše Biblije i pogledajmo nekoliko stihova u njoj, pokušajmo razumjeti što je Bog mislio pod onome što je rekao u Filipljanima, u drugom poglavlju, stihovi 12 i 13, gdje je Pavao rekao, on je tamo pisao iz svog prvog rimskog zatočenja. Dakle, ovu poslanicu je pisao crkvi u Filipima, crkvi koju je on sam osnovao tijekom svog drugog misionarskog putovanja. Vrlo je važno razumjeti kome je Pavao pisao ovo pismo. Kršćanima. Vidjet ćete zašto to naglašava. U 12. stihu čitamo. Tako, ljubljeni moji, kao što svakda slušaste, ne samo dok sam kod vas, nego mnogo više sada, kada nisam kod vas, radite na svom spasenju sa strahom i trepetom. Radite na spasenju. Nisu bili spašeni. Morali su još nešto raditi kako bi bili spašeni. Znači li da su onda bili spašeni po svojim djelima? Ili još više, trebali su živjeti u strahu da uopće neće biti spašeni? Ja bih mogao izgubiti svoje spasenje? Ne. Usput, jedan od najprimitivnijih i najružnijih pokušaja manipulacije ljudima jest da ih pokušamo zarobiti strahom. Pavao je Kristov apostol i trebamo vidjeti bolje što njegove riječi zapravo znače. Primijetimo prvo, Pavao im nije rekao radite za vaše spasenje, kako biste bili spašeni sa strahom i trepetom. Tako katolička i pravoslavna crkva uče. Nažalost, ima čak i protestantskih crkava koje to uče. Ne možete raditi za svoje spasenje. Spasenje je dar, i to dar krivcima, a ne nagrada za pravedne koji su se uspjeli opravdati. Pavao ovdje nije podučavao kako trebaju svojim djelima doseći spasenje. Nažalost, neki ljudi čitaju ovaj stih i kažu da je upravo to poučavao. Pavao je pisao vjernicima, dakle onima koji su već bili spašeni, samo milošću, samo kroz vjeru, samo u Krista. Pogledajmo ponovo što kaže na početku 12. stiha. Tako, ljubljeni moji, za ovih ljubljenima, vjernicima, zasigurno, Pavao ne bi nevjernike nazivao svojima i ne bi ih imao razloga voljeti. Kaže, kao što svakda slušaste, ne samo dok sam bio kod vas, nego mnogo više sada, kada nisam kod vas. Pavao ih je podsjećao na proces posvećenja u koji su ušli spasenjem i kroz koji su sada prolazili kao svaki kršćanin u svome životu. Oni su već bili opravdani, naravno. I sada su bili u svom procesu životu posvećenja. Oni su trebali nešto činiti. Što? Kaže, radite na svom spasenju. Radite na svom spasenju, ne radite za svoje spasenje. I kaže, sa strahom i trepetom. Dok čitaš Božju svetu riječ, podvrgavaš se toj Božoj svetoj riječi. Živiš u nastojanju, trudu, donijeti slavu i zadovoljstvo Bogu. I to možeš činiti zbog dara, spasonosne milosti koju ti je udjelio. Ti si Kristov rob. Ti želiš živjeti za njegovu slavu. I ta svoja djela koja ti je Bog dao činiti, gradiš na temelju svoga spasenja, u strahu poštovanju prema svom velikom Bogu i spasitelju. Ali kako možemo biti toliko sigurni da im je Pavao govorio o posvećenju u Bogu, a ne o opravdanju pred Bogom? Sljedeći stih, 13. Bog ima aktivnu ulogu u našem posvećenju. Kaže, doista, Bog čini u vama da hoćete i vršite ono što je njemu ugodno. Što je njemu ugodno? Da nas učini sličnim obličju svoga sina Isusa Krista, kako bi naš, vaš život mogao donijeti slavu i čast Kristu. Ova dva stiha ne podučavaju kako trebamo nešto činiti kako bismo bili spašeni. Ključno, u ispravnom tumačenju ovih stihova jest, kao i uvijek, moramo razumjeti kontekst u kojem su ti pojedini stihovi dani. Pavao je vidimo pisao vjernicima, koji su već bili spašeni.
kao što sam spomenuo, samo po milosti, samo kroz vjeru, samo u Krista. I kao posljedica toga, oni, kao vjernici, u tom procesu posvećenja, baš kao i mi danas, u našim životima, Pavao kaže kako imaju aktivnu ulogu u svom posvećenju. Kaže, gradite na svom spasenju, sa strahom i trepetom. Istovremeno, dok Bog ispunjava svoj dio u tom našem posvećenju. I ta naša suradnja, taj sinergizam je njemu, Bogu, ugodan, jer radimo na našoj preobrazbi. Postajemo sve više nalik na Isusa Krista, sve na Božju slavu. Razumijemo malo bolje ovu ideju, ostajući u kontekstu. Prvo poglavlje, treći redak. Dok Pavao započinje ovo pismo, kako bismo bili potpuno sigurni da je pisao vjernicima, dakle već spašenima. Pavao kaže, zahvaljujem Bogu svojemu, kad se god spomenem vas, moleći svagda u svakoj molitvi za sve vas s radošću, što vi postadoste zajedničari u evanđelju od prvog dana do danas. I onda u 6. stihu Pavao kaže Filipljanima, uzdam se upravo u to, da će onaj koji je počeo dobro djelo u vama, dovršiti ga do dana Isusa Krista. Dakle, koje je to dobro djelo koje je Bog započeo u nama, a još nije završeno? Spasenje? Ne. Spašeni smo jednom i zauvijek, savršenim djelom Isusa Krista na križu. Nezavršeno još preostaje naše posvećenje. I to je u postupku. Na tome radimo. Mi, uz Božju pomoć, u skladu sa Božjom voljom. I Pavao se uzda, vjeruje sa sigurnošću. Kako će naše posvećenje, kako će posvećenje ovih Filipljana, postupno i rastuće oslobođenje, dakle, što više oslobađanje, jer je to postupak koji traje, od sile grijeha, ovdje na zemlji. Po onome što je započeo dobro djelo u nama, to djelo usavršiti do dana Krista Isusa. Vidite, Pavao uvjerava Filipljane. On je siguran kako će Bog, ono što je Bog sam i započeo u njihovim životima, spasivši ih, Bog i dovršiti taj posao, njihovo posvećenje, tako da budu suobličeni u sliku i priliku Kristovu. Vidite li kako je divna i velika Božja misterija razotkrivena ovdje? I zato je rekao, kao što smo vidjeli u 2. poglavlju, 12. stih, kao vjernici djelujete iz svoga spasenja, dograđujete na temelju svojega spasenja. Kako? Sa strahom i drhtanjem. Zašto? Jer Bogu pristupamo zadivljeni u strahopoštovanju. Pavao ih poziva, nas poziva, da ponudimo Bogu živjeti svoj život u snazi duha, za slavu njegovog imena, vjerujući njemu. Nije li to vrijedno strahopoštovanja, drhtanja? 13. stih. Bog je taj koji djeluje u vama i čini da želite i da radite ono što ga raduje. Ponovo, što ga raduje? Da budemo suobličeni sa likom Isusa, da po svom karakteru i dijelima budemo nalik na njega. Uistinu, možemo biti sigurni kako Pavao nije propovijedao spasenje po vlastitim dijelima. Ostanimo ovdje, u ovom pismu, idemo u 3. poglavlje, gdje Pavao govori o svom osobnom obraćenju. Pavao je rekao u 7. stihu, međutim, ono što sam nekoć smatrao dobitkom, sada smatram štetnim zbog Krista. Dakle, dok je živio svoj farizejski život, vjerujući kako svojim djelima čini nešto za Boga i poboljšava svoj položaj u Bogu, onako kako ga je sam kao farizej vidio, kaže sad, da sada spet smatra za štetu zbog Krista. Kaže, jer sve držim za štetu prema prevažnoj spoznaji Isusa Krista, gospodina svojega, zbog kojega sve izgubih i smatram za blato. Kakvo blato? Grčka riječ u originalu označava ljudsko blato.
doslovno izmet. Sve je izmet. Sve kako bi stekao Krista. I pazite sad, i da se nađem u njemu, nemajući svoje pravde, koje je od zakona, dakle, izvršavanje ljudskih dijela, nego onu koja je po vjeri u Krista, pravdu koja je od Boga po vjeri. Pavao nije propovjedao kako nas naša dijela spašavaju. Pavao je shvatio kako je spasenje, kao što sam rekao, dar krivcima, a ne nagrada za pravedne. Pavao je propovjedao spasenje samo po milosti, samo kroz vjeru, samo u Krista. I kako vjernik, nakon što je opravdan i proglašen nevinim i pravednim u Božjim očima, zbog Kristove pravednosti koja je pripisana nama. I onda nakon što smo jednom opravdani, sada živimo naše živote kao spašeni ljudi. I činimo to u snazi duha. Činimo to sa strahom i trepetom, u strahopoštovanju. I činimo sve to na slavu Trojedinoga Boga. Radimo na svome spasenju, na temelju našega spasenja, sa strahom i trepetom. I također možemo biti uvjereni kako u tom poslu nismo sami. Bog također djeluje u nama. Kako bi ostvario ono što ga raduje? Pavao je rekao Filipljanima: uvjeren sam u to kako onaj koji je započeo dobar posao u vama, spasavajući vas u svojoj milosti, to i dovršiti do kraja. On će vas provesti kroz proces posvećenja i onda u proslavljenje, gdje ćete biti na sliku i priliku Krista. I vi možete biti sigurni kako onaj koji je započeo dobro djelo u vama, to djelo će i privesti do slavnoga kraja, svojom milošću i sve na njegovu slavu. Amen.